Poštovani gledatelji, dobrodošli na gledanje ovog videa. Ukoliko niste pretplatnik, slobodno to postanite besplatno i pritisnite zvono ili pritisnite ovaj znak unutar slike videa sa tim grbom, pa ćete se također pretplatiti. I ukazujem na mogućnost da na ovom kanalu Moja Hrvatska, Kruh History and Politics, za povijest, politiku i geopolitiku. Čitate gotovo svakodnevno i članke iz vlastite produkcije u odjeljku Zajednica. I tamo se nalaze i drugi video zapisi prenijeti sa YouTube-a na određene teme iz povijesti i politike. I pratite i dalje ovaj kanal i ovu seriju kratkih video zapisa na temu aktualne politike i svijeta i Hrvatske. Dobro, pogledajmo naslovnicu ovog videa i koga ćemo vidjeti. Vidjet ćemo čak dva lika. Jedan je Klaus Schwab, on je predsjedatelj Svjetskog gospodarskog foruma u Davosu. I mentor je, na primjer, Emmanuel Macronu, predsjedniku Republike Francuske, ili bivšoj njemačkoj kancelarki Angeli Merkel, koji su kod njega u Davosu išli u političku školu. I Davos, da tako kažem, je politički odgojio cijeli niz političara koji su danas vladajući političari u svojim zemljama članicama Europske unije. A drugi lik iza Klausa Schwaba u njegovom uredu je masovni zločinac Vladimir Iljić Uljanov Lenin, koji je pobio carsku obitelj i dao im otkinuti glave u posebnom ritualu u revoluciji i građanskom ratu, kojeg su njegovi bolševici izazvali, a financirali bankari s Wall Streeta i City of London. I šta nam Klaus Schwab propagira? Naravno, globalizaciju svijeta i globalizam. A šta je onda u konačnici globalizam? Globalizam je glodalizam ili totalitarni komunizam. I Klaus Schwab propagira između ostalog i takozvanu četvrtu digitalnu revoluciju. Ne? A tko u Hrvatskoj provodi taj program kojeg je usvojila Europska unija? Pa Andrej Plenković, koji nam priča o digitalnoj četvrtoj revoluciji. Dosta, znate, dosta socijalističke revolucije i masovnih zločina na ovom teritoriju ovdje. Moramo se konačno probuditi iz sna i pogledati istinu u oči gdje vodi put Europske unije. Izravno u totalitarni pakao komunizma, u novi komunizam, znate. I s tim moramo raščistiti već jednom. A ne kao guska u maglu srljati misleći kako će nam padati euri s neba iz EU fondova. A pripremaju nam novu revoluciju, znate. Digitalna revolucija, 5G, totalna kontrola stanovništva. Evo, jučer je Ustavni sud Republike Hrvatske, taj sramotni sud na čelu sa bivšim Tuđmanom i Tuđmanovim obavještajcem Miroslavom Šeparovićem, blagoslovio COVID potvrde u javnom sektoru, ne? A šta je s COVID potvrdama u privatnom sektoru, šta virus ne postoje u privatnom sektoru, ili necijepljeni, ili cijepljeni, ne? A i cijepljeni šire virus. Znači, donosi nepravednu odluku, a odluka je pala sa 5:4. To je vrlo tjesna odluka bila, ne? I govori zapravo o podijeljenosti samog Ustavnog suda i sudaca na Ustavnom sudu, ne?
I tu se blagoslovi nepravda i vrši se protuzakonito nasilje zapravo putem Ustavnog suda, ne? Šta će nam onda Ustav i ljudska i građanska prava? Ako nam se to sve oduzima zbog jedne proglašene plandemije, znate? Koja se nastoje sad na brzinu riješiti, jer cijepili su po 2/3 stanovništva u svakoj zemlji i riješili ih se, znate? Svoj cilj su postigli. I sad pod geslom idemo dalje, ne? To je geslo HDZ-a, ne? A to je bilo geslo Slobodana Miloševića, tako da i to moramo znati. E da, idemo dalje. Geslo Slobodana Miloševića 1989. Evo ti gesla HDZ-a 1991. godine, ne? Koje nije nikakvu hrvatsku državu stvorio. Republika Hrvatska je postojala i do tada, ne? Postojala je i Slovenija Republika i Republika BiH. Pa tko su očevi Bosne i Hercegovine onda ili Slovenije? Ako je Tuđman, otac domovine Republike Hrvatske, stvorio Hrvatsku državu. Od čega? Šta je on to stvorio? Stvorio nam je ovo što danas imamo, ne? Izdanu zemlju, izdani narod hrvatski, opljačkana cijela zemlja i sad još ljudima nude i svašta, znate? Da ne kažem što, ne? A vode nas preko ruba u provaliju. I stoga Hrvati, probudimo se. I u jedan stroj, u antiglobalističku ligu, znate? Nije hrvatski narod jedini porobljen. Svi narodi u Europi su porobljeni. I bit će antikomunistička liga i riješit ćemo taj neokomunizam i neokomuniste u EU. I tu nepravednu tvorevinu ćemo i srušiti, znate? Tu korporatsku tvorevinu. Nikakav ugovor, znate, korporacijski ne može biti iznad hrvatskog ustava. E da. Ovom prilikom toliko. I vidimo se, ako Bog da, u sljedećem videu na temu iz svjetske i domaće politike. Znači, tu će biti sljedeći video, recimo, u svakom slučaju o korupciji HDZ-a i vladajućeg tog ustroja u Republici Hrvatskoj, ne? Poštovani gledatelji, hvala vam na gledanju ovog videa. Slobodno komentirajte i dajte svoje mišljenje. I do sljedećeg puta. Doviđenja.